organizator božićnog koncerta pod nazivom Na salaši kod Betlema, koji se svake godine održava 27. prosinca. Moramo napomenuti da ženska pjevačka skupina Kuda Ravnica dugi niz godina osvaja nagrade u pjevačkim vodama. Od svega možemo izdvojiti. Na 21. smotri folklorni pjevački skupina Brodsko-posavske županije Mili Bože svi pjevaju lipo, Starim Petrovcima, 2016. Očimalja Ana Karalić osvojila je prvo mjesto. Zagrebački glazbeni podij Centar za kulturu Trešnjevca u Lisinskom u Zagrebu, četvrto natjecanje hrvatske tradicijske vokalne glazbe u svibnju 2017. ženska pjevačka skupina osvojila je srebrno priznanje. 5. studenoga 22. u Cedniku na 26. smotri folklornih pjevačkih skupina Brodsko-posavske županije Mili Bože svi pjevaju lipo, ženska pjevačka skupina osvojila je prvo mjesto za najbolju pjevačku skupinu Brodsko-posavske županije. 12. studenog 2023. nastupili su u Đurđevcu na smotri 20. susreta hrvatskih malih vokalnih sastava u organizaciji Hrvatskog sabora kulture, gdje su predstavljali Brodsko-posavsku županiju. Tijekom godine društvo organizira susrete s gostujućim društvima. Moramo napomenuti da je Perkovački govor Ministarstvo kulture 2010. zaštitilo kao nematerijalno kulturno dobro Hrvatske zbog svojih specifičnog šokačkog govora koji je u Perkovcima zadržan za razliku od mnogih drugih šokačkih sela. Predsjednik Kuda je Pao Funarić, voditelj Mirko Damjanović. Večeras ćemo čuti Idem selom i Čopanaka i Predvečerje. Uživajte! Idu selom.